E, ovaj filmski uradak je pravo osvježenje. Neću ga nazva filmom, jer on to nije. Prije bi bio highlight videa koji je neko odlučio objaviti na YouTube-u, a i nije mu se baš nešto dalo previše editirati. Ko su protagonisti? Oni nisu, citira, naseni zastavnici, ali su spremni uprljati ruke. To je u stvari hrpa luđaka, sadista, mazohista, ekscentrika, koji su spremni na sve, ne bi postigli ultimativni cilj steći slavu, smijati publiku i napunti svoje džepove dolarima. Na kraju priče gledalci izlazu iz Kina nasmijani, zadovoljni, a protagonisti ovoga spektakla također. Interesantno je na što sve neće čovjek pristati ne bi li postigao cilj, pa tako ova ekipa dopušta da ih se muči, da ih se ponizuje, da ih se doslovno ispaljuje stopa, podvrgava razno raznim eksperimentima koje samo poremećenom umu mogu pasti na pamet. Ali ovo nije film koji je rađen za kritiku, ni će kandidirat za Oscara, rađen je za publiku i moram priznat da se nisam davno ismija ko večeras gledajući ovaj film. Ekipa u njemu je totalno opičena, podvrgavaju sebe nekim stvarima što normalan čovjek ni u ludilu ne bi. I povrh svega načina koji je to prikazanje je zbilja u Kad vidiš neku ludost i odvališ smija, poželiš da je vidiš još jedan i ko da ti čitaju misli vrat u najbolje dio u usporenom. Ritmo, da dobro još jedan put vidi sve detalje. Ono što mi se svidilo u filmu je da su stvarno pronašli nevjerojatno inovativne i bizarne stvari da nasmiju čovika. S druge strane, ono što mi se nije svidilo u filmu je previše golotinje. E, dobro, muške, ne bi ima ništa protiv da je više ženske. I naravno, manjak glumica u ovom filmu. Tu je jedna jedina zgodna mlada, ali ona je očito opičena na svoj način. Sve u svemu, film je, odnosno ovaj uradak, zbilja odličan, iako na momente toliko bizaran, toliko degutantan, i da mi nije jasno kako je uopće dobija dozvolu za prikazivanje u ovoj državi punoj katolika, većih osamih pape. U svakom slučaju, preporučan za pogledati, ali ne na pun štomak. Filmovi sa Jackie Chanom imaju, nakon odjavne špice, one felure što je sve krenulo naopako. A ovaj film je u stvari napravljen sve od samih felura koji jednostavno mame ti osmih na lice. Vjerovatno onaj koncept, ajmo napraviti nešto dobro, kako ćemo to izvesti, ajmo napraviti sve obrnuto možda i upali, izbiljanje je upalo, jedva čekam sljedeći nastavak.